Točka zarez otvori kavez. Tim sloganom vođeni, mladi uključeni u rad Crvenog križa, danas su poslali jasne poruke ovisnicima modernog doba. Da ne odustanu od svoga života, već da odbace te loše stvari i navike od sebe i nastave jednostavno ići dobrim putem. Da, riješite se ovisnosti i uživajte u životu. Marija i Gabriel su samo dvoje od više od 100 mladih koji su predstavili stvaralaštvo svojih talenata na temu prevencije ovisnosti, a okupilo ih je Gradsko društvo Crvenog križa. Crveni križ svake godine sudjeluje u mjesecu borbe protiv ovisnosti i to u onom dijelu u kojem je zapravo najvažnije, a to su mladi ljudi, djeca i mladi našeg grada i evo naših 16 općina. Danas je s nama 110 sudionika od vrtića, od djece u vrtićima do srednjoškolaca. Imam skupinu predškolske dobi. Kao što svi znamo, kod djece trebamo poticati zdrave navike u životu, tako od najmlađe dobi pa sve do starije dobi. Mi smo malo premali da objašnjavamo im ovisnost i ostalo, pa smo mi pripremili program o zdravoj prehrani, o tjelovježbi i zdravim navikama življenja. Koliko to mališani razumiju? U potpunosti. Što se tiče zdrave prehrane, zdravog načina življenja, sve razumiju. Pripremila sam dvije autorske pjesme koje sam posvetila ovom danu i kako bi ljudi shvatili da se trebaju riješiti ovisnosti i da se svako može oduprijeti tome, samo pitanje u volji. Mislim da je najveća ovisnost sada o cigaretama, to jest o nikotinskim proizvodima i većinom od alkohola. Naravno, ni jedno ni drugo nije dobro, ali to je jednostavno, mislim, najveći postotak danas. Koliko su danas mladi ovisni i o čemu najviše primjećuju njihovi učitelji? Evo, ja mislim da su najviše ovisni o internetu, o igricama, jel? A evo u zadnje vrijeme kako je počelo ovo svjetsko prvenstvo i o klađenju. A tu veliku ulogu imaju roditelji? Naravno, mislim čak da roditelji i potiču neke učenike na takva vrste ponašanja što se tiče klađenja. Jer vidim da djeca uplaćuju listiće sami i da čak možda u pratnji roditelja odlaze u kladionice. Tema prevencije ovisnosti je ističe u školskom kurikulu. Učitelji nastoje djeci usađivati zdrave navike. Nekako ih educiramo da postoje puno zdravi načini provođenja slobodnog vremena i da trebaju izići van, da se trebaju baviti sportom, da trebaju slušati glazbu, da trebaju družiti se s prijateljima i što manje vremena provoditi pred ekranima. Kako Crveni križ ima jednu veliku djelatnost, zdravstveno preventivne programe i rad s mladima, mi imamo mrežu voditelja mladeži Crvenog križa u osnovnim i srednjim školama u kojima kroz program Humani odgoj djecu učimo zdravim stilovima života i svakako evo i prevenciju ovisnosti. Koje sve posljedice mogu uzrokovati poroci koje stvaraju ovisnost, bilo da je riječ o alkoholu, duhanu, narkoticima, kockanju, hrani, internetu, mobitelima, mladi su upozorili kroz PowerPoint prezentacije, recitacije, sviranje, pjevanje, glumu, likovnim radovima, fotografijama. Njihova kreativnost na jednom mjestu pobjedila je poruke tame koja izvire iz pakla ovisnosti.